keep it. Swear this one you'll save. Better lock it in your... Bog pozdrav svima. Eto, danas vam donosim jednu recenziju o predivnim NYX Jumbo olovkama za oči koje izgledaju ovako. Znači, u bijelom pakiranju su, dolaze u količini od 5 grama. Ja sam, samo za početak da kažem, stvarno sam oduševljena sa njima, iz tog razloga sam htjela to svoje oduševljenje podijeliti sa vama. Imam tih nekoliko najdražih nijansi koje koristim, znači čim jednu potrošim odmah prelazim na drugu. Znači, ove olovke su stvarno kremaste, lagane teksture, vrlo lako se nanose, tako da nećete imati problema ako ih ne možete, ako niste vješti u tome da precizno općenito nanosite olovke za oči. Ove su stvarno jako lake za nanošenje. Kao što sam rekla, dolaze u količini od 5 grama, a cijena im se na eBayu kreće recimo od 4 pa do $6, ovisno sada od kojeg prodavača ih uzimate i kolika je poštarina. No, u prosjeku, baš znači bez poštarine, ove olovke koštaju oko 30 kuna, što mislim da je čisto povoljno za ovakav tip olovke za oči, jer stvarno su i velike i dugo traju. Evo, prije nego krenem sa samom recenzijom, što bi još mogla reći o njima. Znači, one prvenstveno možete ih koristiti kao, baš kao klasično, znači olovku za oči. Zatim možete ih koristiti za waterline, no uglavnom o tome malo kasnije. Za početak bih vam htjela pokazati same nijanse ovih olovki koje ja imam. Pa evo, krenimo sa najtamnijom, a to je ova tu. To je nijansa, znači 602 Dark Brown, znači tamno smeđa. Evo, ja ću vam malo svočati na ruci, čisto da vidite. To bi izgledalo ovako. Znači tamno smeđa, skoro crna, no kad se nanese na oko nije toliko tamna. Znači, možete je koristiti kao u kombinaciji sa nekim sjenilom ili za waterline ili za ovu liniju koju ćete napraviti. Znači, umjesto tuša, stvarno imaju nekoliko namjena. To znači vrijedi za sve nijanse, a posebno ova zadnja nijansa koju ću vam recenzirati, ona ima više namjena, to ću vam i pokazati čisto da vidite za što sve ja koristim ove NYX olovke, Jumbo olovke. Sljedeća nijansa koju ja imam je ova tu, a to je 609, zove se French Fries. To je jedna, kako bi rekla, nešto između smeđe, brončane i zlatne. Zapravo vrlo jedna specifična nijansa. Znači nije zlatna, puno je tamnija, opet nije brončana, brončanu ću vam isto pokazati. Meni je vrlo zanimljivo, u svakom slučaju, izgleda dakle ovako. Da sad ne ponavljam koju namjenu ima, to sam vam već rekla. I još imam znači ovu tu, ovo je znači 620 bronze, znači ovo je prava brončana nijansa. Vidi se da je puno crvenkastija od ove prethodne French Fries. Znači jedna prava brončana nijansa, nju volim posebno ljeti koristiti. I sad dolazimo do onog najzanimljivijeg dijela što se tiče NYX Jumbo olovka za oči, a to je znači ova tu u nijansi 604 Milk. Kao što vidite, to je bijela NYX Jumbo olovka, to jest u bijeloj nijansi. Sad njezina primjena, odnosno za što je sve možete koristiti. Evo, za početak, znači jedna opća namjena ove olovke bi bila ta da je nanesete kao podlogu za sjenilo. Evo, ja ću vam to i pokazati čisto da vidite. Znači, lagano je nanesemo na kapak
I zatim, znači, možete i s kistićem, ali najjednostavnije je to učiniti sa prstima. Znači, lagano je izblendamo. Evo, znači, to bi bilo to. Lagano izblendamo i eto, oko je spremno da nanesete vaše sjenilo koje ste planirali. U svakom slučaju sjenilo će biti intenzivnije boje i duže će vam trajati na očima. Neće se toliko skupljati u pregibu, znači ima namjenu kao i sve ostale baze za sjenila. Sljedeća, znači drugi način na koji možete koristiti je sljedeći. Znači, kao olovku za waterline. Znači, lagano, lijepo se da nanositi jer je vrlo kremaste strukture. Mislim da je dosta malo ljudi koristi za ovu namjenu, znači za waterline, no ja sam jednom ovako slučajno probala i čisto mi je ok izgledalo. Tako da, eto, možete je tako koristiti. Evo da se malo približim, čisto da vidite. Znači, otvara pogled i oči izgledaju nekako svjetlije, odnosno cijeli pogled djeluje svjetlije i svježije i tako dalje. Treći način na koji možete koristiti ovu jumbo olovku u Milk nijansi je to, znači, da je nanesete ovdje u unutarnji kut oka i zatim sa prstom izblendate. Evo, možemo još malo dodati. Znači, ova namjena je također da bi vašem pogledu dali jednu svježinu i ne znam, da bi općenito cijeli look koji nosite dobio jedan svijetli, onaj bright touch, kako ja volim reći, i zato vam stvarno može vrlo dobro poslužiti. I četvrta primjena je sljedeća. Mislim da svi imamo problema s ovim tamnim krugovima ispod očiju. Ova olovka se pokazala stvarno kao super rješenje za to. Ja sam samo da napomenem da sam ju, kad sam je tek kupila, uglavnom sam je koristila ili kao bazu za sjenilo ili eventualno, ne znam, za ovu sljedeću namjenu koju ću vam pokazati, a sad ove neke umjesto korektora i znači da se nanosi na waterline, to sam kasnije, kako sam sve više s njom eksperimentirala, tek sam onda došla do tih nekih saznanja, odnosno ideja kako bi je još mogla koristiti. Evo, kao što sam rekla, svi imamo vjerojatno problema, barem ponekad, sa ovim tamnim krugovima ispod očiju. I ova olovka je stvarno super za to, a znači vrlo jednostavno nanesete kao i vaš korektor kojeg inače koristite, bio da je on u stiku ili, ne znam, klasični tekući kremasti korektor. Znači, i opet lagano sa prstima to malo izblendamo. Možda će vam se na prvu činiti da vam je sad nekako prebijelo ispod oka, no to vrlo lako riješimo, da nanesemo malo pudara, bilo u kamenu ili nekog u prahu. Evo, ja ću, znači, sad uzeti ovaj tu Manhattan loose puder u nijansi beige, to je broj 2. Znači, jednostavno uzmemo malo pudera. Da, nisam napomenula, koristim dakle ovaj tu manji kistić, njega volim koristiti za ova područja ispod očiju, oko nosa, znači gdje nam treba malo preciznosti, ispričavam se, i dakle nanesemo jednostavno sa kistićem malo pudera, inače nema više te bjeline koja nam se možda činila preintenzivna. I sada zadnji način korištenja ove jumbo olovke u Milk nijansi je sljedeći. A to je, znači, da je koristimo kao highlighter tu gdje imamo ovu, ispričavam se, znači tu na ovoj
kosti od obrve, odnosno browbone. Moram priznati da za ove neke riječi uopće ne znam hrvatske nazive, točno, mislim, smiješno mi zvuče, jer smo svi naviknuti koristiti ove engleske, tako da ispričavam se, znači ova tu kost, da ja to ne objašnjavam jer ispada smiješno. Znači također u nekoliko poteza lagano nanesemo ovu NYX Jumbo olovku i znači ona će stvarno, bilo da nosite neki dnevni look ili neku večernju kombinaciju, stvarno ide na sve. I kao što možete vidjeti, znači oko je stvarno, pogled je nekako otvoreni, ljepši, svjetli. Bilo znači iz razloga što smo tu u waterline stavili ovu olovku, malo smo znači tu posvijetlili ovo područje, sakrili smo podočnjake i evo ova zadnja primjena koju sam vam pokazala, znači malo kao highlighter za ovo tu područje ispod obrve. Evo ukratko, mislim da bi to bilo sve što sam vam željela ispričati. Ja sam, kao što sam već rekla na početku ovog tutoriala, stvarno zadovoljna sa ovim NYX Jumbo olovkama, tako da sam sigurna ako ih jednom probate da sigurno nećete požaliti, da ćete ih stalno koristiti kao što ja. Mislim da ova bijela, ovi milk nijansi, da mi je već ne znam 4. ili 5. Tako da vjerujem da ćete i vi biti toliko zadovoljni kao što sam i ja. I evo, to bi ukratko bilo sve. Nadam se da vi koji imate ove NYX Jumbo olovke da ćete možda isprobati koji od ovih načina, načina nanošenja koje sam vam pokazala, ako ih već i sami ranije niste probali, a vi koji nemate ove predivne Jumbo olovke da ćete barem razmisliti da ih eventualno kupite. Evo, to bi sad stvarno bilo sve. Hvala što pratite moj blog i čujemo se. Pozdrav, blog! Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you got a secret. Can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know